Jedan od najvećih problema koji muči Zadrane za vrijeme turističke sezone je već je godinama pronalaženje parkinga u ljetnim mjesecima. Gužve koje stvara povećan protok automobila zagušuju promet u središtu grada, a najgora je situacija na poluotoku. Nerijetke su situacije kada je potrebno nekoliko puta obići grad kako bi se našlo mjesto za ostaviti automobil. Gubitak vremena i živaca je učestal, a visoke cijene parkinga stvaraju dodatni problem domaćoj populaciji. Ipak, kako sezona odmiče i ljeto se bliži kraju, jenjava pritisak na srce grada pa je iz dana u dan sve lakše naći parking. Pitali smo ljude kakva je situacija s parkirališnim mjestima na poluotoku. Po mom mišljenju je zadovoljavajuća, s tim da je sezona, da je 7-8 mjesec, neka bude ona i dalje takva, malo se produžila sezona, svugdje je to u svijetu. Ono što sam malo prije rekao, ja sam živio u gradu od 20 milijuna ljudi, to je najveći problem. U Zadru ima parkinga, ljudi žele svi na jedno mjesto, ne možeš, nemoguće je daći parking na poluotoku. S gužvama nemaju svi problema. Jako, građani ovog grada, nemam problem s tim nikakav. Ja sa autom dolazim malo u grad, živim blizu i govore ti ljudi, ljudi trebaju biti strpljivi. Evo. Uzroci gužve su jasni. Garaže postoje, sve postoji, ali ljudi hoće svi na špicu sa autima, a ne možeš. I to će biti uvijek, to je svugdje u svijetu tako. Situacija zna biti posebno kritična na gradskim bedemima koji se odnedavno nalaze na UNESCO-vom popisu svjetske baštine transnacionalnog serijskog kulturnog dobra obrambeni sustavi Republike Venecije u razdoblju od 15. do 17. stoljeća. Plan je da se od iduće godine premjesti parking koji se već godinama nalazi na gradskim bedemima, a koji je stanovnicima poluotoka jedna od omiljenih alternativnih parkirališnih lokacija. Takav bi potez, premda prijeko potreban za zaštitu zadarske kulturne baštine, mogao stvoriti dodatne probleme sa ionako prenapregnutim parkirališnim kapacitetima u staroj gradskoj jezgri. Tijekom ljetnih mjeseci je malo ima dosta gužve, teško se nađe parking, ovdje je malo skuplje, tu se još nekako i može ugurati. Uglavnom, tijekom ljeta je veliki problem. Gdje se vi osobno parkirate kada dolazite u grad? Tu na poluotoku, upravo iz ovog razloga što je jedan sat je 12 kuna, pa i turisti i domaći izbjegavaju doći tu, rađe se parkiraju tu preko mosta i tako. Je li to možda previsoka cijena prema vašem mišljenju? Pa sad za domaće definitivno je, za nas lokalce je, za turiste mislim da nije. S obzirom koliko je kod njih vanka, to je minorna cijena. Za nas je. Ovisno o lokaciji, varira i težina pronalaska parkinga. Dok na određenim mjestima nije problem naći željeno mjesto, na drugim je nalazak istoga prava lutrija. Situacija je posebno kritična ispred Zadarske ribarnice, gdje se domaći ljudi već godinama parkiraju kao da igraju Tetris sa svojim automobilima. To posebno iritira domaće ljude koji krivce u svemu vide u prevelikom pritisku, lošoj organizaciji, ali i nerazvijenim vozačkim sposobnostima kod pojedinaca. Vrlo, vrlo loše. Ja živim dole na otoku i kad dođeš doktoru ili dođeš negdje i toliko imamo problema da je to za navjerovati. A plus toga ovi ljudi nemaju pojma kako da se parkiraju. Linije su napravljene, a oni zauzimaju dva parkinga što je bez potrebe. I Zadar bi trebao da napravi nešto povodu parkinga. Ipak situacija se popravlja. Ljeto se bliži kraju, gužve će jenjavati iz dana u dan, pa nakon nekoliko tjedana pronalazak parkinga više neće biti jedna od glavnih tema među Zadranima. Sve do novog ljeta i početka iduće sezone. Policijska uprava Zadarska otkrila je nasad marihuane u blizini Zadra. Poduzetni građanin je na polju u okolici grada zasadio ukupno 129 biljaka koje su međuvremeno uspjele narasti od 20 do 205 cm visine. Policijski službenici dovršili su kriminalističko istraživanje nad 41-godišnjakom kod kojeg su pronašli 300 grama marihuane i kojeg se sumnjiči da je u okolici Zadra u polju zasadio 129 biljaka marihuane. Droga mu je oduzeta, a protiv njega se podnosi kaznena prijava Državnom odvjetništvu. Počinitelju je supstanca oduzeta te je kazneno prijavljen Državnom odvjetništvu zbog neovlaštene proizvodnje i prometa drogama. Kolovoza na viruse tradicionalno obilježava Dan općine i blagdan glavosjek Svetog Ivana Krstitelja. Vrhunac proslave svečana je sjednica općinskog vijeća kao i velika večernja fešta.
upravo svečana sjednica bila je mjesto gdje su se istaknuli svi dosadašnji realizirani ciljevi te gdje su najavljeni i novi kapitalni projekti. Vir ima dugoročne i srednjoročne planove, jer teško je planirati ovako kad ste u jednom razvojnom naletu što ćete napraviti u godinu dana, se puno toga događa. Prema tome, ono što je neophodno i ono što mi, čime mi upravljamo, to su dva velika projekta. To je daljnji razvoj vodovoda i kanalizacije na otoku. To je projekt vrijednosti 100 milijuna eura. Zajedno ga radimo s našim susjedima, Privlačanima, Ninjanima i Vršanima, znači projekt 4 općine. Do sad je u taj projekt uloženo preko 300 milijuna kuna, to je znači dovođenje vode iz Zadra, odnosno sa Zrmanje, do Vira i izgradnja kapitalnih objekata na Viru, to je crpna stanica i vodosprema, izgradnja crpne stanice i vodospreme na području Nina za ove naše druge tri susjedne općine. Prema tome, to je sve do sada već pripremljeno, a ono što nas na jesen čeka, to je realizacija velikog tog projekta vrijednosti 100 milijuna eura. Vodstvo Zadarske županije također je zadovoljno ostvarenim postignućima općine Vir, a ovom svečanom danu nazočili su i brojni prijatelji općine koji otok Vir rado i redovito posjećuju. Vir, nekada sinonim za divlju gradnju, evo danas je postao jedan reprezentant županije Zadarske, reprezentant turizma, jedan sjajan napredak koji se vidi iz godine u godinu, evo tu smo svake godine i vidimo da se događa napredak. Ako mene pitate što je ključ bio i kad je to počelo, mislim da onda kad smo sjeli i uspjeli uskladiti dokumentaciju prostorno-plansku županije sa prostorno-planskom općine Vir. Dakle, moraju se poklopiti neke stvari da bi se dogodio napredak, naravno uvijek su bitni ljudi. Ali evo, čuli ste danas koliko se tu stvari izdogađalo. Ono što sam ja rekao, Vir je jedna općina koja je rijetkost u Hrvatskoj, da je za 90% u zadnjih 10 godina porastao broj stanovnika. Svake godine sam ovdje dva puta, obično dođem kod prijatelja vrlo kratko i svake godine vidim kako se nove stvari događaju na Viru, kako je nešto novo napravljeno i kako zapravo svaki dan ovdje dolazi živjeti sve više ljudi. Dakle, Vir je iz percepcije koja je bila prije 10 godina, jednog otoka koji je bio slučaj, nažalost, prije 15 godina, nažalost neriješenim zbog neriješene kanalizacije i vodovoda, danas postao otok koji je primjer, koja je jedna od najpoželjnijih turističkih destinacija u Zadarskoj županiji, što pokazuje i broj noćenja. Podrška rada općine Vir i ostvarenju zacrtanih ciljeva vidljiva je iz svih sfera političkog i gospodarskog života. Uvijek lijepo, uvijek se ovdje osjećam kao kod kuće. Koristim priliku evo čestitati svim Virankama i Viranima dan općine Svetog Ivana Krstitelja Glavosjeka i poželjeti i Viranima i Virankama, ali i vodstvu Vira da nastavi dalje razvijati ovu općinu u dobrom pravcu, da postane i ostane turistička top destinacija na Jadranu i da dalje razvija one dobre socijalne i obrazovne programe za sve njegove stanovnike koji ne čuvaju život u ovom gradu samo preko ljetnih, u ovoj općini samo preko ljetnih mjeseci, nego su i odredište za život, za formiranje obitelji i onako za nekakvu sretnu starost, ja bih to tako rekla. Čujte, ja sam oduševljen Virom, sve ovo što vidim, a nisam iskreno rečeno bio već 10 godina u Viru, zbog svojih obaveza. Jako mi je drago da sam danas, odnosno večeras tu, i da sam vidio što se dogodilo u Viru kroz ovaj period 10 godina. Čestitam mom kolegi Kapoviću na svim uspjesima koje je zapravo postigao u Viru. Kako bi se dan općine Vir proslavio na najbolji mogući način, pobrinula se Jelena Rozga, čiji je virski koncert na otvorenoj pozornici i ovoga puta posjetilo nekoliko desetaka tisuća ljudi. No oni ljubitelji klapske pisme nisu ostali kratkih rukava, jer uoči nastupa jedne od najpopularnijih hrvatskih izvođačica, atmosferu su dodatno zagrijali članovi klape Rišpet. Točno u ponoć za sve posjetitelje organiziran je i veliki vatromet, što je dodatno zagrijalo ludu atmosferu virske noći. Najnoviji projekt Volonterskog centra Zadar naziva Volontiranje kompetencije za budućnost bazirat će se na upoznavanju učenika s konkretnim iskustvima i uvjetima rada u željenim zanimanjima putem volontiranja. Cilj nam je zapravo kroz projekt, kroz volonterske aktivnosti,
srednjoškolcima, pogotovo završnim godinama, znači četvrtašima srednjih škola, omogućiti volontiranje koje će im pomoći da upišu željeni fakultet. Prvenstveno fakulteti koji su, vam reći, pomažući struka kao što je psihologija, rehabilitacija, radna terapija. Ti fakulteti pri upisu tražu volontersko iskustvo u tim nekakvim područjima, pa evo, kroz ovaj projekt ćemo im to omogućiti. Sredstva za projekt su prikupljena od strane resornog ministarstva te će pokriti potrebe osposobljavanja mlade populacije. Volonterski centar Zadar je još jednu godinu zaredom dobio sredstva od Ministarstva socijalne politike i mladih u iznosu od 120 tisuća kuna. Možemo reći da je to sad nekakva tradicija, projekt će se prvenstveno baviti mladima. Iznos od 120 tisuća kuna zapravo će biti dovoljan za provedbu projekta koji će trajati godinu dana. Jedan od najvećih problema s kojim se susreću mladi prilikom odabira fakulteta i svog budućeg zanimanja jest neadekvatna razina znanja o onome što ih zaista očekuje na budućem ili željenom radnom mjestu. Upravo je to bio jedan od osnovnih razloga pokretanja projekta kojemu je u osnovi smanjenje takvih situacija i informiranje učenika. Dugo već sudjelujemo u raznim akcijama kako sa školama, tako i sa ustanovama socijalne skrbi na području Zadarske županije i baš smo i mi uvidjeli problem da osobe koje bi upisale rehabilitaciju, recimo, ili radnu terapiju ili psihologiju, fali to nekakvo iskustvo iz prve ruke, čisto da vide kako to struka zapravo na radilištima, to jest ustanovama socijalne skrbi, izgleda. Moramo napomenuti da te struke jesu na području Zadarske županije zapravo deficitarne, pa eto, možemo reći da je volonterski centar na neki način pokušao pružiti ruku mladima da lakše dođu do željenog fakulteta. Volonterski centar Zadar je u nekoliko godina svoga postojanja ostvario suradnju sa svim školama na području grada Zadra, kao i sa brojnim školama iz Zadarske županije, prilikom čega su se bazirali na osposobljavanje stručnog kadra i posredno pomagali pri rješavanju tekućih problema. Radili smo na edukaciji koordinatora volontera koji su dalje u svojim srednjim i osnovnim školama stvarali uspješne volonterske klubove u kojima ima preko 100 i više mladih volontera koji su onda bili nekako aktivni zapravo građani našeg grada koji su uvidjeli probleme s kojima se lokalna zajednica susreće. Osim volonterskih akcija i osposobljavanja kadra, volonterski centar Zadar pomaže i u izradi kurikuluma za srednje škole kako bi se volontiranje formaliziralo. Napori su vrlo dobro prihvaćeni. Mi upravo sada radimo na promjeni kurikuluma za nekoliko srednjih škola. Upravo smo više smo bili u Obrovcu gdje smo radili zapravo facilitiranje radionica s ciljem da u sam tu kurikulum koji već postoji ubacimo neke nove elemente koji će biti iz volonterskog značaja. I možemo reći da je to bio zapravo jako uspješan sastanak zato što su sudionici sastanka promišljali o problemima koji se nalaze u zajednici i uz našu pomoć smo uspjeli osmisliti volonterske programe koji bi trebali riješiti te probleme. Zainteresiranih za projekt ne nedostaje. Svake godine ima barem 20 učenika koji žele vidjeti iz prve ruke kako se radi u ustanovama socijalne skrbi, tako da mi se nadamo da će sigurno biti barem jedno 30. Pošto se radi s djecom koje imaju školske obveze, jedan od većih problema koji se javlja prilikom provođenja projekta jest organizacija vremena u kojemu bi se on provodio. Iako detalji nisu u potpunosti definirani, cilj je da se volontiranjem stekne prijeko potrebna praksa koja se može dobiti jedino za vrijeme aktivnog rada ustanova s klijentima. Volio bi da to bude za vrijeme kad oni doslovno rade, znači da, baš da vide da ne bude samo ex katedra predavanja, nego da se volonteri aktivno zapravo uključuju u njihov rad. To ćemo se dalje dogovarati sa školama kojima ćemo poslati pozive da na neki način proslijede glas učenicima koji su zainteresirani za takvo volontiranje, tako da je to više stvar dogovora. Projekt volontiranje kompetencije za budućnost trebao bi pomoći pri strukovnom usmjeravanju zadarskih srednjoškolaca i olakšati im odabir budućeg zanimanja uz razvijanje proaktivnog društvenog ponašanja. Ukoliko makar djelomično u tome uspije, puno je napravio. U svečanoj dvorani sveučilišta u Zadru predstavljen je projekt Zadar za dar, doživljena pedagogija u prirodoslovnim predmetima za razvoj darovitih učenika u vrijednosti 973 tisuće kuna koji je u potpunosti financiran iz europskih fondova. U projektu sudjeluje 5 škola iz Zadarske županije, a svrha mu je ojačati kapacitete zadarskih osnovnih škola za uočavanjem i iskorištavanjem potencijala darovitih učenika,
te uspostaviti platformu za podršku online centar Zadar za darovite. Ciljne skupine uključuju 150 odgojno-obrazovnih djelatnika iz 5 osnovnih škola, 164 odgojno-obrazovna stručnjaka koji rade u javnim institucijama koji su odgovorni za razvoj i provedbu obrazovnih politika, te ukupno 100 darovitih učenika po 20 iz svake od 5 partnerskih škola. S projektom nas je upoznala ravnateljica osnovne škole Bartol Kašić, Katica Skukan, koja smatra da projekt ima čvrstu budućnost. Ovaj projekt zapravo nema samo neku svrhu da se odradi za ovih 18 mjeseci pa da se za njega više ne zna, nego zapravo da to bude jedna trajna vrijednost koja će pomoći svim odgojno-obrazovnim djelatnicima u radu sa darovitom djecom. U srcu projekta se nalaze prirodoslovni predmeti, terenski rad te opremanje znanstvenog kabineta u osnovnoj školi Bartola Kašića. Mi smo se više bazirali na prirodoslovlje, znači na predmete fizika, kemija, biologija, geografija, gdje će učenici, znači i učitelji, znači na jednu edukaciju, prvenstveno da se odgojno-obrazovni djelatnici educiraju kako raditi s darovitom djecom. A drugi dio se odnosi na, znači kroz terenske nastave, kroz rad s takvom djecom iz svih partnerskih škola, i da se opremi u osnovnoj školi Bartola Kašića jedan prirodoslovni kabinet, suvremeni, moderni, gdje će ta djeca moći primjenjivati sve ono što se napravi zapravo kroz individualizirane planove programe, kroz strateške neke smjernice itd. Ideja o pokretanju projekta se javila nakon spoznaje da sustav guši brojnu talentiranu i kreativnu djecu. Gospođu Vera Šušić je školski psiholog, ona je inače koordinator ispred naše škole, koja radi ranu identifikaciju, negdje u 4. razredu, kroz neke standardizirane ispite, provjere itd. I zapravo mi dobijemo jedan broj tih darovitih, razumijete, ali onda kako u sustav ulaze dalje 5. i 6. raz, mi dalje ne znamo što sa njima. Problem predstavlja plan i program koji definira obveze svakog nastavnika za vrijeme školske godine, pa ne ostaje dovoljno vremena za individualni rad s talentiranim učenicima. Svaki predmet ima plan i program po kojem mora raditi i svaki učitelj to mora odraditi. Razumijete, nema prostora za rad sa takvom djecom. I eto, na tragu toga smo mi aplicirali na ovu projekt. Projekt za cilj ima olakšati postizanje interesa kod nadarenih đaka. Njima je dosadno, oni bi nešto novo, a mi nemamo instrumentari. Upravo smo sada s ovim projektom prikupili alat. Mi smo zapravo, izradit ćemo alat kako raditi s tom djecom. Zbog specifičnosti osnovnog obrazovanja, naglasak će se staviti na bazične predmete umjesto na u zadnje vrijeme popularno STEM područje. Nismo išli na taj STEM i područje robotike jer mi tu nemamo niti prostora niti uvjeta, razumijete, da se baš mi smo osnovna škola koja je obavezna i koja zapravo mora pronaći način kroz osnovne predmete raditi s tom djecom. Projekt će donijeti prijeko potrebna sredstva za informatičku opremu te će olakšati kognitivni i psihološki razvoj učenika, a ujedno će pomoći i podizanju razine kompetencije kod nastavnika. Uspjehom projekta je zadovoljan i pročelnik za školstvo grada Zadra Joso Nekić, koji je podijelio i svoja pedagoška viđenja. Jako smo sretni kao grad Zadar što je naša škola uspjela dobiti ta sredstva. Mi u gradu Zadru već godinama nastojimo potaknuti na različite načine nadarenost kod učenika i smatramo da je to zapravo put kojim treba ići cijeli naš obrazovni sustav, jer što imamo sretnije učenike, imamo sretnije ljude, oni će sretnije raditi svoj posao, onaj za koji su nadareni bit će uspješni i to bi zapravo bio cijeli zadatak obrazovnog sustava, da imamo jedno zadovoljno društvo i zadovoljne ljude. A u tom smislu ja osobno mislim da su svi učenici za nešto nadareni, a da je naš zadatak, znači zadatak obrazovnog sustava, otkriti u čemu su oni to nadareni, dalje ih poticati. Osim samih škola, izuzetno je bitna i uloga sveučilišta u suradnji s kojim je projekt i kreiran. Sveučilište ima najveći intelektualni znanstveni potencijal na području obrazovanja na našem području i dobro je da sve naše škole i sve obrazovne institucije i srednje i osnovne i vrtići budu naslonjene na sveučilište, jer zapravo u takvoj jednoj zajedničkoj sinergiji postižemo najbolji uspjeh. Zajedničkim naporom i kombinacijom snaga cilj je doseći što veću razinu kvalitete obrazovanja koja je potrebna talentiranim pojedincima od malih nogu preko osnovne i srednje škole pa sve do fakultetskog obrazovanja. Sve s ciljem postizanja što sretnijih i obrazovanijih pojedinaca koji bi u budućnosti trebali biti stup zadarskog i hrvatskog društva.